Nastavno na prvo predavanje o indikacijama i metodama probira pacijenata i lezija za endoskopsku mukoznu resekciju, u ovom drugom predavanju govoriti ćemo o tehnikama endoskopske mukozne resekcije. Već prva endoskopska mukozna resekcija, dakle prve tehnike polipektomije prije 40 godina, obuhvaćale su iniciranje otopine za odizanje lezije i zaomčavanje i nakon toga resekciju. Napretkom tehnologije, kao druga metoda koja se pojavila je bila strip biopsija, ali je zahtijevala uvođenje dvokanalnog endoskopa. Dakle, nabacivala se omčena leziju, a nakon toga kliještima ili drugim priborom lezija navlačila u otvor omče i nakon toga radila resekcija. Daljim napretkom tehnologije razvijene su još dvije nove metode. To je catheter-assisted metoda kojom se inicira otopina, lezija navlači u dodatak, prozirnu plastičnu cijevčicu na vrhu endoskopa i nakon toga zaomčava, zahvaljujući tankom prstenu na vrhu kapice, koja omogućuje da se lezija uhvati i nakon toga resecira. Druga varijanta je ekstenzija procedure koja se koristila u podvezivanju varikoziteta i jednjaka, to je ligation assisted endoskopska mukozna resekcija, gdje se nakon injekcije submukozno navlači lezija u kapicu, podvezuje gumi ligaturom i nakon toga radi resekcija iznad, ispod ili u razini ligature. Dodatno, kao novija metoda uvedena je pododna, odnosno underwater endoskopska mukozna resekcija, gdje se cijelo crijevo prazne od zraka ispunjuje vodom i nakon toga radi resekcija. Kao metoda je pogodna jer ne zahtijeva, bar ne u većini slučajeva, inicirane otopine submukozno i drugo, pogodna je za resekciju lezija koje su već prethodno resecirane i dakle promijenjene ožiljkom na mjestu prethodne resekcije. Dodatne tehnike koje se koriste u endoskopskoj mukoznoj resekciji su tehnike koje se koriste ili za uklanjanje rezidua, kada postoji sumnja, dakle radiofrekventna ablacija, odnosno krioablacija, kod lezija jednjaka, ili argon plazma u istu svrhu po rubovima lezije i po dnu lezije, odnosno u samoj hemostazi nakon učinjene resekcije. Ovo je slika jedna od metoda, dakle primarna ova, dakle da počinje 73. prva polipektomija, iniciranje za omčavanje. Naročito je pogodna za lezije koje su iznad razine sluznice. Strip biopsija već je omogućila resekciju lezija koje su u ili ispod razine sluznice, ali se adekvatno odižu, a pogotovo catheter-assisted ili ligation-assisted tehnike. Pribor koji koristimo su standardna igla za endoskopsku skleroterapiju radi odizanja, zatim omče mogu biti ovalne, mogu biti asimetrične, mogu biti heksagonalne i vrlo su dobre, mogu biti pletene koje omogućavaju lakše zahvaćanje sluznice. Naravno, ako koristimo catheter-assisted tehniku, veličinu omče diktira otvor na samoj kapici. Ukoliko koristimo ostale tehnike, veličinu omče diktirati će veličina same lezije. Kao dodatak razvijen je i novi set, a to je kombinacija igla i omče u istom kateteru, koja je vrlo pogodna, pogotovo ako koristimo otopine za odizanje koje su niskog viskoziteta, te zbog toga se skraćuje vrijeme zamjene pribora. Nastavci za endoskopsku mukoznu resekciju na endoskopima su, dakle, Olympusov kit za MR sa kapicama koja omogućuje zabacivanje omče sa unutarnje strane, one su veće, mogu biti ravnog ili zakošnog vrha, ili Cook Duet, Varicel Type Bender, koja omogućuje, dakle, u istom aktu zabacivanje omče i nakon toga resekciju. Naravno, standardni dio pribora je i mrežica za hvatanje polipa, odnosno za hvatanje uzoraka. Ne mora biti mrežica, može biti i neki od forcepsa sa 2, 3, 4 kraka. Na koji način ćemo osigurati uspješnu endoskopsku mukoznu resekciju? Dakle, kao što smo već govorili u prvom predavanju, prvo pažljivim odabirom lezije i pacijenata. Izbjegavati svakako lezije koje se ne odižu, koje su teško dohvatljive, odnosno teško dostupne, ili lezije koje zahvaćaju gotovo cijelu cirkumferenciju. Kod izvođenja endoskopske mukozne resekcije treba uvijek pokušati, ako je ikako moguće, resekciju u komadu, en-blok resekciju. Kod svake resekcije resecirati pažljivo i tretirati sve rezidue. Naravno, rektum tu dozvoljava veću agresivnost zbog koja svoje anatomije. Što se tiče patohistoloških nalaza, odnosno što se tiče kasnijeg nadzora, pažljiv nadzor pacijenata sukladno smjernicama i nalazu patologa. Kod svake endoskopske mukozne resekcije treba uvijek imati na umu da, obzirom na razvoj situacije, moramo imati na umu i drugu endoskopsku ili kiruršku opciju. Koje su komplikacije? Komplikacije endoskopske mukozne resekcije kao i svih drugih intervencija u probavnoj cijevi su naravno perforacije i krvarenje kao najčešće. Rizici perforacije su naravno najveći tamo gdje je istijenka probavne cijevi najtanja, dakle najčešće u dvanaestniku, zatim u kolonu, osobito lijevom cekumu, zatim u jednjaku, potom u želucu i na kraju u rektumu. Učestalost se prema literaturi kreće od 0,1 do 5%, ovisno o veličini lezije, mjestu lezije i naravno spretnosti endoskopičara.
Kako možeš manjiti rizik perforacije? Osigurati dobro dizanje prije zaopćavanja, ponoviti injiciranje tekućine ako procedura duže traje ili se otopina zato jer je nižeg viskoziteta brže gubi u tkivu. Leziju koju smo uhvatili omčom uvijek pomući prema sredini lumena probavne cijevi prije rezanja, odnosno elektrokauterizacije. Izbjegavati dodatne kontaktne termokoagulacijske metode hemostaze kod krvarenja pri endoskopskoj mukoznoj resekciji, dakle izbjegavati koagrasper, hot biopsy, forceps i slično, preferirati argon plazma koagulaciju, endoklot ili neku od drugih metoda hemostaze. Druga komplikacija koja je najčešća je krvarenje, naravno. Ovisi prvo o veličini lezije i naravno kao i perforacija o lokalizaciji. Veličine manje od 1 cm u pravilu ne bi smjele krvariti ako je endoskopska mukozna resekcija adekvatno izvedena. Lezije od 1 do 2 cm krvare otprilike 4%, lezije od 2 do 3 cm promjera krvare otprilike 24%, odnosno svaka četvrta, dok lezije veće od 3 cm u promjeru krvare u 32 ili više posto, dakle svaka treća. Prema lokalizaciji, naravno mjesta gdje je sluznica najbolje prokrvljena su najčešće mjesta gdje imamo krvarnje. Dakle, najčešće u želucu, zatim u dvanaestniku, potom u jednjaku i na kraju u kolonu. Kako ćemo umanjiti rizik krvarenja? Osim dobrim odizanjem, dodatkom adrenalina, prije svega polaganim kontinuiranim zatvaranjem omče tijekom rezanja. Pri rezanju svakako treba koristiti ili dati prednost miješanoj struji, takozvanom blended current, ili koristiti samo koagulacijski mod. Međutim, treba znati da kod korištenja samo koagulacijskog modaliteta dolazi do velikih termičkih oštećenja, kako na samoj probavnoj cijevi, tako i na uzorku koja odlazi patologu, tako da je ograničena mogućnost iščitavanja, odnosno snižena je kvaliteta uzorka. Ako nam se dogodi krvarenje, svakako koristiti nekontaktne metode, dakle primarno argon plazma koagulaciju ili eventualno hemoklipse za zbrinjavanje rezidualnog krvarenja. Kod pacijenata koji su na trajnoj oralnoj antikoagulantnoj terapiji ili antiagregacijskoj terapiji, postupak je standardan prema smjernicama, dakle ukidanje terapije kod određene veličine lezija, odnosno ovisno o terapiji, varira i vrijeme prekida same terapije. Zaključno, endoskopska mukozna resekcija je dostupna i relativno lako izvodljiva metoda, naravno zahtijeva iskustvo, znanje. Znak odizanja je nužan, EOS je poželjan u probiru pacijenata, odnosno lezija, koje planiramo tretirati endoskopskom mukoznom resekcijom. Komplikacije su očekivane, perforacija u približno do 2% i krvarenje u približno oko 6%. Prednost endomukozne resekcije da predstavlja kurativni postupak ako je lezija ograničena na mukozu i time prevenira kiruršku intervenciju, što je značajno kod pacijenata sa značajnim komorbiditetom, i drugo, daje puno kvalitetniji uzorak za histološku analizu. Dakle, poruka ovog predavanja je bila: lezije probavne cijevi se uklanjuju endoskopski ukoliko su dostupne nekoj od endoskopskih procedura. Kod sesilnih lezija prioritet ima znak odizanja, odnosno svakako izbjegavati biopsiju zbog mogućeg kasnijeg oživljavanja, a bioptirati samo one lezije koje se ne odižu ili se vrlo slabo odižu, što govori za daleko dublju penetraciju koja će po svemu sudeći zahtijevati kiruršku intervenciju. U ovim predavanjima govorio sam o endoskopskoj mukoznoj resekciji kao jednoj od metoda za rješavanje lezija probavnoj cijevi. Govorili smo o indikacijama, o načinima izvođenja, tehnikama i o komplikacijama. Nastavno, o zbrinjavanju komplikacija u idućem predavanju govoriti će vam dr. Hrvoje Iveković. Gledajte nas i dalje.